Tri su godine od zagrebačkog potresa, ali ove godine svjedočili smo jednom od najrazornijih, najsmrtonosnijih potresa koji su pogodili Tursku i Siriju. Više desetaka tisuća ljudi je smrtno je stradalo u tom potresu. S nama je u studiju Novog dana sirijski liječnik Džamal Asad koji živi u Zagrebu i prikuplja i pomaže svo ovo vrijeme, posebno kada je riječ o Siriji. Gospodine Džamal, dobar vam dan, dobrodošli. Prije svega, jeste li za vrijeme zagrebačkog potresa bili u Zagrebu, kako ste ga osjetili i doživjeli? Dobar vam dan, vama i vašim gledalcima. Naravno sam bio u Zagrebu, ja sam u Zagrebu od 40, skoro dvije godine. Taj dan bio šokantan, ujutro kad smo se probudili, svi znamo, osjećamo na žalost, da je Bože da se više ne ponovi, da je cijela Zagreb, cijela Hrvatska tresla, ali hvala Bogu, oštećenje je bila minimalna, ali strah je bio, evo, ogroman. Tri godine, kakvim kratko vidite tu javnu obnovu, prije svega i zdravstvenih i drugih institucija? Mnogi kažu da su očekivali puno bržu, snažniju, učinkovitiju obnovu do sada. Pa gledajte, kako kaže čovjek, ne pitaj čovjek, pitaj situaciju. Ne? Mm-hmm. Ljudi željni da ovo što prije vraćati svojim kućama, ali moguće da je ima nekakvi problema u taj sustav, ali Nadam se da će ovo, vidim da su ovako počela ta obnova i da će ljudi će se vratiti svojim kućama i mogućnosti manje, mislim, ovako bolje tu ovdje mogućnosti u Hrvatskoj, neko kod nas u Siriji što nikad neće biti taj, na primjer, obnove i pomoć. Upravo to vas želim pitati. Koliko će sada po procjenama trajati obnova ili barem pokušaj da se vrati neki normalan život u dijelovima Sirije koji su bili pogođeni potresom? Prva je i zadnje, to nije u našim rukama ko Sirijcima, nažalost, to je politička volja. Susjedne zemlje, recimo Turska, Amerika, Rusija, Iran, svi su tu ovdje sudjelovali u taj kaos u Siriji, da ovako obnova će biti vrlo, vrlo teška dok ne riješi ovako situacija, politička situacija i političke volje susjednih zemalja u Siriji. Svako ima svoj interes dolje u Siriji, nažalost, a sirski narod, on koji to plaća, ta cijena. Idemo sada pogledati snimke koje ste i sami snimili, posjetili ste ta najteže pogođena područja Sirije. Idemo zajedno prokomentirati gdje ste sve bili i kako zapravo ta područja izgledaju danas. Recite nam što zapravo vidimo, koje je ovo prostor i zapravo tek sada ćemo na snimkama vidjeti razmjere tog uništenja i razaranja u Siriji. Da, meni je drago, nakon 42 godine sam ušao u Siriji, ali nisam očekivao da idem u tim ovakvim vremenima. Taj put idemo prema grad Džinderes, gdje je najviše stradao u potresu. To je sjever Sirije, Elzaz, Afrin. Evo, vidite, to je ovo potres, to je pogađao dosta, se pokazao tu ovdje ima dosta mrtvi, najviše mrtvi tu ovdje, još su pokopani ispod, vidite ovdje, to je nakon dva tjedna do tri tjedna od potresa niš ne ovdje događa. Nemaju ove mehanizacije da ovo podižu te ove ruševine i da povade ti mrtvi. Kad pročite ovdje, mirište samo trulo meso, nažalost, ne. Mi smo to nismo mogli izaći van, mi smo to iz auto smo snimali ovo strašujući prizor, nažalost. A tak ima ih na desetkima u Siriji. Evo vidite to sve. To je samo glavna cesta. Ima još unutra. Evo vidite, unutra cijela naselje, to je unutra je rušena, nažalost, od taj potres. A ljudi ovdje koji su bili namješteni, to su onda sada u šatorima i u kampovima sada. Su otvorili nekakve organizacije, su bili tamo, pomagali su, kupili su šatori, sad te ljudi u šatorima. Ako gledamo sada zastrašujuće snimke gradova u kojima zapravo dijelom mehanizacija nije ni uspjela raščistiti ruševine, izvaditi ljude koji su ostali zatrpani po tim ruševinama. Ne, još nisu uspjeli. Nadamo se, kažu da će to uspjeti, ali nema otkud te
mehanizacija. Mehanizacija sve je ostala, nažalost, na granice sa Turskom prema Siriji i teško Turci. Turci inače jako kompliciraju taj ulazak u Siriji. Valjda imaju njihovi ovo zašto, mi to ne znamo, ali evo, nažalost, evo vidite, sve stoji, evo 2,5 tjedna do 3 tjedna nakon potresa, ništa ovdje ne dešava. A radimo na tu mi kao organizacija, apeliramo sve ljudi da zaista da dođu, pomognu da ulazak u Siriju. Ja sam imao sastanak sa našom privremenom vladom i političkom tijelu. Oni zaista zovu svi reporteri iz cijelog svijeta, čak su mi rekli nek dođu iz Hrvatske. Evo, to je mirno, zaista nema nikakve, mislim, mirno je sada, nema rata, to je primjer. Jer je da dođu ljudi i snimaju i gledaju. Mi ćemo ih organizirati ulazak u Siriju da ljudi imaju jasne slike kako što dešava sjever Sirije. Doktore Džemal, idemo sada pogledati zapravo u kakvim uvjetima ljudi žive sada, oni koji su izgubili svoje domove. Vidjeli smo da ste razgovarali sa puno djece evo tu na snimkama. Dakle, koje je ovo područje i kako sada ti ljudi žive? Ovo je područje Afrin. Smo bili, to su kurdsko stanovnike, ali sad su miješani. Ima i među njih ovo koji su, to inače tu su Kurdi ovdje smješteni, ali sada i sve, kako kažem, miješani. Zato je bilo i potres. Ljudi nema kam idu, pa su ovo Kurdi u taj kamp ugostovali ta djeca i njihovi rodbine. Ne? Mi smo tu došli ovdje, mi smo išli tamo kupovati evo, nekako slatkiće, nekakve sokove. Mi smo naravno smo išli za velikom humanitarnom pomoćom dijelili, ali nikad dosta, vidite, djeca čekaju kako su slatki, čekaju u redu i ovo, to je jedna scena nešto smo ovo napravili, to je baš u Afrinu jedan kamp. Ima tišu, tu ovdje ima 1500 familija puta 7, znači svaka familija ima 7 dijete ili 7 člana, evo, unutra ima oko 10.000 ljudi u taj kamp. Gledajte, svaki pomoć koji dođe unutra, ko kap u vodi. Odmah raspari. Nikad dosta pomoć. Idemo onda i najaviti još jedan konvoj koji pripremate. I naše kamere će danas biti tamo na mjestu gdje se ovog trenutka prikuplja pomoć koja će u još jednom konvoju zajedno sa pomoći koja kreće iz Bosne i Hercegovine, iz Bihaća, biti upućena prema Siriji. Vi ćete osobno s tim kamionom putovati. Što se sve prikuplja, koliko je prikupljeno pomoći, ono najvažnije kako bi mogli pomoći ili pomoći oni koji još uvijek nisu, a mogli bi ili željeli bi pomoći ovoj djeci u Siriji? Da, gledajte, mi smo ovako, išli smo u Siriji samo da vidimo situacija koje je najveća područja koje se unište na tim potresom. Ne? Bila je glasina, dosta je glasina bila da ta humanitarna pomoć nije stigla, humanitarna pomoć je ukradena, prodaj na crnoj tržici, ali međutim to manje više to nismo vidjeli. Gledajte, u svakoj ratnoj područje ima kriminala, ima dobri ljudi, ima pošteni, ima svašta, mislim, ne, ali pomoć stigao je dole, ali nažalost jako, jako malo. A mi smo sad došli unutra, išli smo u Siriji i vidjeli smo situacija di će potreban najveći taj ovaj konvoj. Pa sam povratak u Zagrebu, dogovorili smo sa organizacija Kontesa Lean. Oni su u Zagrebu, Bogovićeva 1, to su žene prekrasne, gospođa Roža i Rusner Snješka, i uključio s nama jedna organizacija iz Bosne i Hercegovine, COS, gospodin Zlatan Kovačević, predivan čovjek, i on nama ponudio da on pod njihovim organizacijom vozi taj šleper. Međutim, mi smo ostavili, gospodin Ladešić, oglas u novinama, taj odaziv bio ogroman. Zaista bio ogroman. Mi smo, evo, u 2 dana napunili jedan veliki, veliki šleper. Što se najčešće prikuplja? Najviše smo tražili od Hrvate, divni ljudi, da nam donesu samo hranu, konzerviranu hranu, mlijeko u prahu, higijenske potrepštine, tjestenine, riže, šećer, ulje i nešto odjeće da donesu. Igračke za djecu, to prekrasno je bilo, to će biti dole kad ja ću vam pokazati kako će to dijeliti. Ljudi će to svađati sa tim igračkama, ne? I hvala Bogu, u 2 dana, evo, zovu me danas, sad me zovu cure da je skladište puna.
puna. Hvala Hrvatska, hvala zaista hrvatski narod. Taj hrvatski narod zaista uvijek pokazivao solidarnost u svim nevoljama ljudima, cijelom svijetu. Ne vidimo Turske kak bilo, Hrvatska ova pomoć bila je prva među prvima i takvi ljudi, dobri ljudi, uvijek skaču. Njima nije teško izvaditi 10 eura ili 15 eura kupovati nešto da malo daš nadu tim ljudima. Pitanje za kraj, kada taj konvoj sada koji ste prikupili kreće za Siriju? Pa ostala samo papirologija. Evo, mi ćemo biti u kontaktu sa ambasada u Turskoj. Jučer sam nazvao Ministarstvo vanjskih poslova u Turskoj. Nadam se drugi tjedan da ćemo ići na putu prema Siriji. Gospodine Jamal, hvala vam na ovim informacijama iz Sirije i pomoći koju prikupljate za tamošnje ljude, posebno djecu. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala puno.